Krajem 17. stoljeća za katolike i franjevce Bosne Srebrene nastaju najcrnji dani. Turska tada pod Bečom doživljava svoj najteži poraz, od koga se nikada neće oporaviti. Ona tada biva izbačena iz svih prekosavskih i dalmatinskih krajeva, granica joj se ponovo povlači na Savu i na Dinaru. U tim krvavim ratnim prilikama, koje će dugo potrajati, narod se iz Bosne zajedno sa fratrima masovno iseljava u oslobođene zemlje: Slavoniju, današnju Vojvodinu, Dalmaciju. Nestaju u plamenu i u ruševinama samostani Olovo, Srebrenica, Tuzla, Gradovrh, Visoko, Modriča, Rama. Samo 3 ostadoše uz Gor: Fojnica, Sutjeska i Kreševo. U cijeloj Bosni ostaje samo 29 fratara i 25.000 katolika. Iščezava solidni trgovačko-zanatski katolički sloj, propada materijalno-privredna osnova života. Bosna Srebrena opet se stere na području 3 zaraćenih carstava, a njezina matica Bosna silno je opustošena i osiromašena. Uslijed svih ovih zbivanja i promjena te zbog unutrašnjih neslaganja, provincija Bosna Srebrena doživjet će tokom 18. stoljeća velike prostorne i upravne preinake. Od nje redom otpadaju dijelovi oslobođeni od Turaka. 1735. godine formira se provincija Svetoga Kaja u Dalmaciji pod Mlecima, a 1757. godine provincija Svetoga Ivana Kapistrana u krajevima koji su pripali Austriji. Bosna Srebrena od 1757. ostaje samo na području Bosne i Hercegovine. Uslijed Bečkog rata i njegovih teških posljedica, u Bosni nije bilo biskupa dugo vremena. Dugotrajna objašnjavanja fratara i molbe bosanskih katolika urodile su plodom. 1735. godine papa Klement XII. Uspostavlja u Bosni apostolski vikarijat. Prilike u Bosni u 18. i prvim decenijama 19. stoljeća slika su posvemašnjega civilizacijskog posrnuća. Vlada bezakonje, nasilništvo, korupcija. Fratri i njihov puk izloženi su svakovrsnom nasilju i pogibelji. Globa, pljački, pohara, paljevina, ubojstava puni su samostanski ljetopisi i izvještaji. Sliku bijede i nevolje nadopunjuju razne bolesti, a posebno kuga, koja hara u nizu naleta. U svom izvještaju provincijal Framio Radnić sažima gorčinu u nekoliko riječi. Živimo samo na časove, držeći smrt u ustima. Sakrivamo se danju i noću po špiljama i šumama. Nema nikoga tko bi nas utješio. Svoju vjeru i pozvanje bosanski su fratri često svjedočili životom. Franjevački martirologi bilježi mnoge primjere. Takvi su ramski i visočki mučenici, takve su sudbine fra Lovre Milanovića, fra Lovre Karaule, fra Franje Zubića. Neke svetačko-mučeničke likove bosanska franjevačka tradicija časti i kao blaženike. Blažena Katarina, zadnja bosanska kraljica, umrla je u Rimu u izgnanstvu kao franjevačka trećoredica. Crnina u ženskoj nošnji Sutješkoga kraja, legenda kaže, znak je žalosti za njom.
Biskup fra Augustin Miletić odlikovao se i svetim životom i mudrim pastirskim djelovanjem i spisateljskim radom. Dok onaki prelat među Bošnjake stupi, mnogi će minut vikovi, kaže za njega sutješki ljetopisac. Fra Šimun Filipović je pola redovničkoga života proveo u Bosni, a drugu polovicu u Italiji. I na jednoj i na drugoj strani još za života bio je poznat i čašćen kao duša blažena, čovjek svet. U Bosni je u 14. vijeku dulje vrijeme djelovao kao franjevac i svetac mučenik Nikola Tavelić. I kada su morali napuštati svoje samostane, držeći smrt u ustima i krijući se po špiljama i šumama, fratri su uz velike žrtve spašavali samostanske svetinje. Ovom kipu svete Katarine, lijepoj gotičkoj skulpturi iz 15. stoljeća, svjedoči ljetopis Kreševskoga samostana. Žestoki plamen progutao je cijelu zgradu u roku od 2 sata. Oganj je progutao crkveno i oltarsko ruho, sve slike i kipove, izuzev vrlo staroga kipa svete Katarine, koji je prema predaji nekoć bio donesen iz Konjica, i osim oltarske slike blažene djevice Marije, te stare, kvalitetne slike općenitog suda. Pripremajući skulpturu za veliku sarajevsku izložbu franjevačkog blaga, stručnjaci i restauratori otkrili su ispod raznih kasnih namaza izvorni sklad oblika i boje, koji vodi u neku venecijansku gotičku radionicu. Na sličan način spašavane su i kultne gospine slike iz starih bosanskih svetišta. U teškim vremenima bježanja i iseljavanja, fratri i narod nosili su ih sa sobom kao utjehu i svetinju. Tako su na nova svetišta prenesene Gospa iz Gradovrha kod Tuzle u Bač, iz Olova u Ilok, te iz Rame u Sinj. Današnja Sinjska Gospa. Franjevačke knjige i rukopisi iz 17. i 18. stoljeća najbolje su ogledalo duha koji ne ostaje bez odgovora na izazove vremena. U njima je opet na dijelu poznati fratarski način, izazvan posve određenim potrebama svakodnevnice. Njihov rad dostiže univerzalnu vrijednost. Fra Filip Lastrić tako započinje pisati svoje povijesne spise s namjerom da obrani Bosnu Srebrenu od degradiranja njezina službenoga statusa. To pak radi tako solidno, historiografski zasnovano, da već za života svraća pozornost poznatih europskih povjesničara, a njegovo djelo predstavlja prvi stvarni primjer znanstvene historiografije u Bosni i Hercegovini. Drugi primjer su fratarski ljetopisci iz 18. i 19. stoljeća. U suludim vremenima, kada je i sutrašnje svanuće neizvjesno, oni sustavno bilježe sve događaje, da se sačuva svjedočanstvo. Po fratarskoj uzrečici, koju je sačuvao Ivo Andrić, jednostavnoj, a dubokoj kao sama povijest. Zapiši, pa će i Bog upamtiti. Vrijednost i važnost njihovoga rada danas je pak tolika da ljetopisi Lašvanina, Benića, Bogdanovića, Baltića predstavljaju prvorazredna književno-jezična
i dokumentarno-historiografska ostvarenja. Jedan od najljepših plodova nastojanja Franjevaca oko ispunjenja duhovne i prosvjetiteljske misije jesu odgojno-obrazovne tradicije i ustanove Bosne Srebrene. Temelj im je u samostanskim školama, u kojima su djeca iz puka i budući Franjevci stjecali osnove obrazovanja. Višu izobrazbu Franjevci su potom stjecali na učilištima u Italiji, Austriji i Ugarskoj. Stogodišnja gimnazija u Visokom i nešto mlađi teološko-filozofski studij u Sarajevu kruna su i institucionalni oblik te tradicije, koja se trajno ravnala prema duhu redovničkom, prema predajama provincije i osjećanjima narodnosti, kako je zapisano na jednom mjestu. Svakodnevne brige i borba za život nikada nisu zamračivale duhovno-intelektualni horizont. Knjižnice franjevačkih samostana impozantno su svjedočanstvo te trajne potrebe i otvorenosti prema svim vrstama znanja i disciplina duha. Zato se kao prave tragedije među fratrima pamte požari koji su odnijeli bogate knjižnice u prošlosti ili kakve su bile na primjer u novije vrijeme u Ramskom i Gučegorskom samostanu. Kada se ima na umu da turske vlasti stoljećima ne vode nikakvu brigu o školovanju pripadnika drugih konfesija, možemo li zamisliti što je za katoličko-hrvatski puk značila makar i skromna, ali uvijek živa skrb fratara da se ne zapuste pismenost i osnovne zasade kulture. U živome suodnosu sa svijetom i vremenom taj duh će u 19. stoljeću stvoriti i prve pučke škole općega tipa. Tako će škola fra Ilije Starčevića u Tolisi iz 1823. godine, potom ona Jukićeva u Varcaru, te u Livnu, Fojnici, Kreševu, Travniku i drugdje, postati temeljem sveukupnoga modernoga školstva u Bosni i Hercegovini. Franjevačka prisutnost u svakodnevnom životu naroda uključuje i zdravstvenu djelatnost. Ona se jednim dijelom snažno oslanja na pučku medicinu, a drugim na stručna saznanja stečena iz knjiga i u toku studija u inozemstvu. Narodno zdravstveno iskustvo fratri likari su razvijali i sistematizirali u nebrojenim likarušama, knjigama uputa i recepata, nastojeći da ga oslobode od natruha praznovjerja. Pomoć nisu uskraćivali nikome. Obraćali su im se vjernici svih vjera. Kad zmija ujede, ranu nabocaj iglom, pa maži često uljem od štipavca. Ovo je prika likarija i mnogima sam istu davo i svi su ozdravili. Ova likarija valja i za životinju. Napravlja se ovako. Kad su najveće liti sunčane žestine, uhvati se što više štipavaca, akrapa, škorpiona i metne se u bočicu punu ulja maslinskog. Ova likarija pomaže i kad isti štipavac ujede. Kad su prilike omogućavale, fratri su išli za višim naučnim medicinskim ambicijama. U 18. stoljeću fra Franjo Gracić, znanstvenik samouk, štampa u Padovi raspravu o raznim bolestima. U njezinu uvodu ovako obrazlaže svoje pobude. I ako ti se ne dopane posao koji sam prihvatio,
Molim, neka ti se barem dopane pokušaj i moja ljubav kojom sam ponesen prema ljudskom rodu bez razlike osoba i bez razlike vjere. Medicinske škole u Italiji uče početkom 19. stoljeća fra Tadija Lagarić, fra Nikola Ilić i fra Mato Nikolić. Fra Mio Sučić prvi je franjevački i bosansko-hercegovački diplomirani liječnik-kirurg. S velikom ljubavlju i znanjem čitav život je liječio po Bosni, a zabilježeno je da je u nekom posebnom slučaju bio zvan i u Italiju. O njegovoj obljubljenosti govori i spomenik koji mu je narod podigao na Goričkom groblju u Livnu. XIX. Stoljeće je doba velikih društvenih i duhovnih preokreta u Europi, čiji valovi zapljuskuju i slavenski jug, a ni tursko feudalno ustrojstvo im ne može posve odoljeti. Duh tih promjena osjeća se i u krilu Bosne Srebrene, osobito u djelovanju markantnih pojedinaca. Ivan Frano Jukić, prosvjetitelj, književnik, borac za kulturnu emancipaciju naroda. Grgo Martić, pjesnik i kulturni radnik, u mladosti Jukićev suborac. Marijan Šunjić, višestruko zaslužan redovnik, znalac mnogih svjetskih jezika, pisac različitih priručnika. Martin Nedić, gorljivi patriotski pjesnik, neumorni kulturni radnik. Anto Knežević, historiograf, borac za političku samostalnost Bosne. Paškal Vujčić, vrijedni radnik na polju prosvjete i osnivanja književnog društva u Bosni. Mnogi od njih čvrsto se vezuju uz nacionalno preporodne pokrete u južnoslavenskim zemljama, naročito uz ilirizam i Ljudevita Gaja, ali i uz kulturnu akciju Vuka Karadžića. U svojemu radu uspijevaju na osebujan način spojiti duhovni poziv drevne bosanske tradicije i svjetovne ideje moderne Europe. Velike figure franjevačke kulture u 19. stoljeću, Ivan Frano Jukić i Grgo Martić, svojim su dijelom, idejama i životom nadrasli okvire i Bosne Srebrene i civilne Bosne i Hercegovine. U općoj historiji hrvatske i bosansko-hercegovačke kulture pripada im vidno i trajno mjesto. Bili su suvremenici, bliski suradnici, jedno vrijeme istomišljenici, prijatelji, pa ipak toliko različita karaktera, tako različitih sudbina i tako izrazito individualni da u mnogo čemu predstavljaju suprotnosti. Naivan u praktičnom životu, a beskrajno lucidan u kulturnim vizijama, Jukić je sve svoje životne i umne energije založio u kulturno-političku emancipaciju Bosne. Opasnu njegovu stazu niko nije slikovitije izrazio od Martina Nedića. Priličan leptirici koja oko goruće svijeće donle leta i vrsla dok se ne sažeže. Kao toliki pravi revolucionari, tako je i završio. Iz Bosne za koju je živio izgnan je i nikad se u nju vratio nije. Nepoželjan svima vlastima, političkim i crkveno-redovničkim, lutajući po tamnicama, progonstvima i azilima od Sarajeva i Carigrada do Rima i Đakova, umire u tuđinskom Beču, daleko od prijatelja i poznanika, ne napunivši ni 40 godina.
ni za grob mu se ne zna. Martić pak, mudar i pronicljiv duh, taktičan i sklon životu bez potresa, poživio je dugo i dočekao književničku i ljudsku slavu i ugled kao nijedan Franjevac u Bosni prije i poslije njega. U mladosti je i sam, zajedno sa Jukićem i drugima, sudjelovao u kulturno-političkom životu, ali se kasnije posvetio književno-stvaralačkim ambicijama. Jukić je svoju ulogu shvatio kao buđenje naroda, intelektualno, kulturno, političko. U svojemu djelovanju snažno je povezao Divkovićevske tradicije i moderni evropski duh prosvjetiteljstva. Iz takvog spoja izlazi nevjerovatna širina njegova rada. Bio je sve. Narodni učitelj, historiograf, geograf, filolog, etnograf, politički borac, urednik publicist, pionir brojnih kulturnih ustanova u Bosni i Hercegovini. Da mu je bilo dano da drugačije rasporedi svoje darove, mogao je biti izvanredan pisac. Sve što je napisao nosi pečat izrazita književnoga dara, a osobito njegovi putopisi. Mjesečina sve se ukrada, Sarajevo sve pospalo. Samo čete kulukah susretosmo, i pred Bezistanom žmiraše fenjer lamborom napet i na više mjestah od kumrikušah iskljuvan. Sad sam već znao koja me sreća čeka. Vidih da mi se kosti izvan drage otadžbine nose, da se ukopaju u kojem azijatskom trništu. Potjeraše me u Surgunluk, od kog sam se više plašio nego od smrti. Martića je kritika za života, bez sumnje pretjerano, dizala i u homerske visine. Pjesnička vrijednost njegovih spjevova je mnogo skromnija, ali i danas ostaje zanimljiva grandioznost tih zamisli. U franjevački odnos spram književnosti Martić unosi veliku novinu. To je već njegovanje književničkoga rada kao individualnoga umjetničkoga pozvanja, a ne kao sredstva za postizanje drugih ciljeva. Time Martić, na pragu 20. stoljeća, 300-godišnju Divkovićevsku tradiciju obogaćuje elementima sasvim modernih koncepcija književnoga stvaranja. U unutrašnjem životu provincije počinje se osjećati nova živost nakon sprovedbe kakvih takvih reformi u Turskoj carevini, te nakon okončanja afere s biskupom Barišićem 1846. godine, kojom je bio ozbiljno poremećen unutrašnji mir provincije. Ta se živost ponajprije vidi u dizanju novih crkava i samostana. Bio je to pravi zamah, nakon vijekova u kojima se o gradnji nije smjelo ni sanjati. Obnavljaju se stari i dižu novi samostani, mahom na mjestima ili u krajevima gdje su i davno nekada bili. Prostorno i upravno provincija doživljuje posljednje promjene. Polovicom stoljeća Hercegovina dobiva status kustodije, a 1892. postaje samostalnom provincijom. Što smo bliže svojemu vremenu, sve je teže izricati ocjene o ljudskim djelima i ostvarenjima. Prelazak Bosne i Hercegovine iz turskih u austro-ugarske ruke 1878. godine označio je za Franjevce Bosne Srebrene početak drukčijega života, sasvim nove epohe u povijesti provincije. Stoljećima su bosanski fratri upravljali svoje nade u Austriju kao katoličku zemlju, očekujući oslobođenje. Međutim, brzo se vidjelo da se dolaskom nove tuđinske vlasti ne rješavaju problemi ljudi na ovom tlu, da se njihova iščekivanja ne ispunjavaju. Naprotiv, nastaju nove ozbiljne napetosti. One se još više produbljuju kada 1881. godine
biva uvedena redovita crkvena hijerarhija, koja, uz obilatu pomoć nove vlasti, nastoji potisnuti Franjevce iz života crkve i naroda, te im oduzeti ulogu koju su dotle imali. Ali i u ovim novim prilikama oni dalje ostaju tijesno povezani sa svojim vjernicima i narodom. Stoga su i bosanski Franjevci bili nosioci ideje za stvaranje jedne samostalne južnoslavenske države, oslobođene od ropstva svakom tuđincu, koja će se pokušati ostvariti nakon Prvog svjetskog rata i raspada Austro-Ugarske monarhije. U njoj će vršiti svoje vjersko i kulturno poslanje. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. U tim novim povijesnim prilikama mjesta i vremena nameću se nova životna pitanja koja zahtijevaju nove odgovore. Sposobnost da ih daju Franjevci su iskazali i na pragu nove društvene epohe u Jugoslaviji. Iz vlastite inicijative oni tada poduzimaju pionirske korake u traženju dijaloga s novim socijalističkim sistemom. Kao i toliko puta u povijesti, ta praksa dijaloga pokazala je sposobnost obnove vjersko-crkvenog života i kulturnog rada, opet po drevnom načelu, u narodu za narod. Franjevačka ukorijenjenost dobiva i svoje novopojavno lice. Grade se nove, moderne crkve s upečatljivim unutarnjim uređenjem. U njima se u zajednici s narodom njeguju novi, suvremeni oblici vjerskog života, prilagođeni čovjeku i vremenu u kojem živi. Sklonost tradiciji pošto poto, njezino nekritično veličanje, najveća je opasnost po napredak. Ali sposobnost da se njeguje i razvija tradicija u kojoj leže žive snage, znak je mudrosti i gledanja u budućnost. Znakovi takvoga njegovanja tradicije ogledaju se kod današnjih bosanskih fratara u njihovom odnosu prema crkveno-vjerskom životu te prema kulturi i umjetnosti. Ne samo onoj naslijeđenoj,
u pravcu njezina čuvanja i poštovanja, nego prema njezinim suvremenim nastajućim oblicima. Ta energija obnavljanja i duhotvorenosti prema budućim zadacima leži u samoj srži Franjevaštva. Njegovom osnivaču, Svetom Franji, pripisuju se riječi: počnimo iznova, jer do sada smo malo, zapravo ništa učinili. Ja sam svoje učinio, a što vi treba da učinite, neka vas pouči Krist. Osobito nakon drugoga Vatikanskoga koncila, u krilu Bosne Srebrene obnavlja se raznovrstan teološko-filozofski, književno-pjesnički, povjesničarski, prevodilački, uređivačko-publicistički rad. Oslonjen na moderna intelektualna strujanja i ideje u crkvi i u svijetu, taj rad je dragocjen doprinos općim dometima suvremene misli na našem jeziku. Ljubav prema umjetnosti na poseban se pak način očituje u odnosu spram slikarstva i skulpture. Ambijenti mnogih franjevačkih crkava i samostana prave su galerije najvrijednijih ostvarenja modernih jugoslovenskih umjetnika. Život i slikarstvo Gabrijela Jurkića, prvoga moderno školovanog slikara u Bosni i Hercegovini, tijesno su vezani uz franjevačku zajednicu. No i ko ne bi znao te veze, mogao bi primijetiti kako u nekom metaforičkom smislu ovaj čudesni opus počiva na dubokim franciskanskim temeljima. Sveopća blagost, nadvremenski mir sa svijetom i sa sobom, radosna ljubav za prirodu i mudro znanje svakoga njezina treptaja, zanesena predanost, te umjetničke osobine Jurkićeve kao da su naslonjene na strunu velikoga pjesnika iz Asiza. Propovjedajući 700 godina Kristovo evanđelje u Bosni, fratri su sa svojim narodom nadživjeli sve promjene i katastrofe, sve hirove historije. Ako se pitamo kako je to bilo moguće, među svim odgovorima dva su najvažnija: vjera u providnost i ljubav za čovjeka, za običnoga, malog čovjeka, kojemu je ime narod. I jedan i drugi odgovor su iznad historije, jači i trajniji od njezinih pojavnosti i mijena. U tome leži smisao franjevačkoga poziva i za danas i za sutra. A on objašnjava i onu širinu franjevačkoga djelovanja u kojoj život, vjera i kultura predstavljaju nerazdvojivo jedinstvo i koja je dijaloški otvorena spram svega što je različito, drugačije ili čak neprijateljsko, kako je to već osnivač zapisao u pravilu. Ako im bilo tko dođe, bio prijatelj ili neprijatelj, bio kradljivac ili razbojnik, neka ga ljubazno prime. Crnilo i papir, srma i kovina, platno, drvo, kamen, mrtva tvar u koju čovjek utiskuje svoj znak. Po njemu mrtva tvar oživljuje, prima u se čovjeka i njegovo vrijeme, odjedanput kadra da ga prenese u neko drugo, u sva druga vremena. Tako se minula stoljeća, muka i trud naraštaja, njihovo pozvanje i nadanje slažu u klupko živoga pamćenja. Drugčije tu pobjedu nad zaboravom, koji je drugo ime smrti, zovemo poviješću i kulturom jedne zemlje, njezina naroda. Ova pobjeda nad zaboravom i smrću, izražena u vrednotama povijesti bosanskih Franjevaca,
tračak je vječnosti prisutne već sada u prolaznosti ovoga svijeta. Tračak one vječnosti za koju je pjesnik iz Asiza himnično zahvaljivao. Neka te, Bože moj, hvale svi stvorovi. Neka te, Bože moj, hvali naša majka zemlja. Blago svima što ustraju u miru, jer ti ćeš ih svevišnji okruniti.